onda da kažem kako ispada neko krivac za ovu knjigu. Znači, moj najmlađi unuk Andrija, za prvi rođendan, jer je djed napisao i drugim unucima, tako sam mora i njemu. Bravo. Krivac za naslov knjige je tu gospodin Kašić iz njegove recenzije. Drugi krivci su tu recenzent Divna Bijelić-Bribirska, gospodin urednik Tarve, tako da smo svi pomalo, samo ja ništa nisam radio. E, ja ću vam sad pročitati moju prvu pjesmu od koje je sve počelo ovo. 73. godine u vojsci, Tužna vrba, ona je nagrađena na Gornovom proljeću. Ti simbol ljubavi gdje sam ja svoju sreću kova. Skupa si sa mnom dijelila radosti i bila svjedok moje mladosti. Tužna vrbo, dragi druže, zar tvoje grane ne mogu da se pruže, već vječno tako u vodu gledaš i svoje poljubca nikome ne daš. A tu, u tvojoj blizini, pogledaj kakvi momci silni, zašto ne uzmeš vitog jablana, bora zelena, ili snažnog hrasta kod iva, čija bi ti zaštita dobra bila. Uzdigni grane na suzama tuđe sreće, ti ispuni svoje i sačuvaj tajne, za tugu uvijek vremena ima, to prepusti njima.